sjećam. Ustrojena je 1. travnja 2007. godine. U svom sastavu ima 4 bojne koje nose imena legendarnih gardijskih brigada iz Domovinskog rata. Prva mehanizirana bojna Tigrovi se još vode kao nestali, a 1711. je... Želimo samo biti najveća taktička postrojba oružanih snaga, nego bez imalo lažne skromnosti i njeno Božeg blagoslova, nepoljuljanu vjeru u sebe i pregršt vojničke fortune. Vaš zapovjednik je rekao da ćete u svom radu nastojanjima težiti najboljem. Podržavam to u svakom slučaju, a posebno kada su elitne postrojbe Hrvatske vojske u pitanju. Težite najboljem. Ne zaboravite da je vaš jedini i glavni zadatak, možda ne jedini, ali svakako glavni i najvažniji, da je to stvar zavjeta, a to je obrana hrvatske granice hrvatskog teritorija. Biti lojalan i pošten i odan saveznik onima kojima si prisegnuo da će biti savjetnik. I zahvalnost na svemu. Hvala vam puno. Bravo.